Dobro jutro iz Mostara, upravo tako kako si kazala Zvezdana, u punom kapacitetu se odvijao ovaj program 2019. godine sve do početka pandemije. Prije nekih mjesec dana sa programom se ponovo počelo. Sredstva za program ranog otkrivanja raka dojke obezbijedila je vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona, a u suradnji sa Zavodom za zdravstvenog osiguranja HNK, gdje se mi ovog jutra nalazimo. I više o samom programu reći će ovog jutra moja gošća, to je Alenka Ban, glasnogovornica Zavoda. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Evo, šta podrazumijeva ovaj program ranog otkrivanja raka dojke? Program ranog otkrivanja raka dojke, kao što ste vi kazali, počeo je 2019. godine i traje do 2022. godine. Međutim, ono, svi pokazatelji govore da će se program nastaviti. To podrazumijeva besplatne mamografske preglede za žene s područja našeg kantona, odnosno naše županije, starosne dobi 45 do 69 godina starosti. S tim da u programu su obuhvaćene i žene koje su zdravstveno osigurane i one koje nisu zdravstveno osigurane. Međutim, žene koje su zdravstveno osigurane, Zavod zdravstvenog osiguranja ima podatke o istima i šalje im pozivnice, a žene koje nisu zdravstveno osigurane mogu se prijaviti u bilo koji područni ured Zavoda zdravstvenog osiguranja, bit će im kreirana pozivnica i moći će obaviti besplatan mamografski pregled u nekoj od zdravstvenih ustanova, ugovornih zdravstvenih ustanova. Evo, koja je procedura kada žena dobije pozivnicu, odnosno evo ako se desi da pozivnica ipak ne stigne? Pozivnica je onako vrlo sadržajna u smislu informacija koje tu stoje, znači tu su sve informacije, kakav je to program, zašto se provodi, zbog čega je žena pozvana na taj pregled i gdje se treba javiti, u koju zdravstvenu ustanovu i broj telefona te zdravstvene ustanove i vrijeme u kojem ona zove. Kada nazove zdravstvenu ustanovu, ona dobije termin, postoje termini za te mamografske preglede i to je vrlo brzo i ona se dogovori sa zdravstvenim osobljem, znači koje su to pripreme eventualne koje ona treba napraviti i kada je najbolje vrijeme da uradi mamografski pregled i onda ode na pregled. U roku 21 dana nalaz bude očitan, taj nalaz dostupan je Zavodu za javno zdravstvo i taj nalaz Zavod za javno zdravstvo distribuira izabranim liječnicima, tako da žena kod koje je nalaz uredan, naravno dobije informaciju da je nalaz uredan, žena kod koje, ne daj Bože, ili eventualno nije uredan nalaz, ide u daljnju proceduru. Znači onda sa svojim obiteljskim liječnikom dogovara daljnje korake koje treba poduzeti za eventualne neke dodatne preglede ili eventualno neke zahvate. Evo, prije uključenja kazali ste mi da imate već neke podatke koji se tiču dosadašnjih pregleda žena. Tako je, u prvoj fazi kada je počeli smo provoditi program, urađeno je negdje oko 1100 pregleda, 17 nalaza nije bilo uredno i od 17 nalaza, 7 nalaza su ukazivali da se radi o raku dojke. Vi znate da je rak dojke najviše zastupljen rak kod žena, međutim ono što je činjenica je da ukoliko se on na vrijeme otkrije, jako su velike šanse za izlječenje i za dug i kvalitetan život žene. I zbog toga, upravo zbog toga je Županijsko ministarstvo, vlada ove županije u suradnji s našim zavodom i Zavodom za javno zdravstvo pokrenula ovaj program kako bi podigli svijest žena o važnosti ranog otkrivanja raka dojke. I zamislite što znači sedam žena koje najvjerojatnije na te preglede tada ne bi otišle i vjerojatno bi ta bolest uznapredovala. Znači to je sedam života. S aspekta života i vrijednosti života. S druge strane, liječenje jednog pacijenta oboljelo kod raka je između 80 i 140 tisuća konvertibilnih maraka. Znači, prije svega spasili smo živote i to je nešto što nema cijenu. S druge strane, ajmo reći, olakšali smo i zdravstvenom sustavu, jer zdravstveni sustav bi naravno tim pacijentima trebao pružiti sve ono što im je potrebno kako u procesu liječenja, tako i u fazi poslije liječenja. Evo, vi ste kazali, ali evo nije loše još jednom da ponovimo, dakle, poziv važi i za žene koje nemaju zdravstveno osiguranje. Tako je, mi uistinu apeliramo na žene koje dobiju pozive da se odazovu istome, jer kao što sam kazala, rano otkrivanje bolesti samo povećava šanse za izlječenje i za nastavak normalnog
da kažem, kvalitetnog života. S druge strane, žene koje nisu zdravstveno osigurane, to im ne treba biti prepreka apsolutno nikakva, jave se u područni ured Zavoda zdravstvenog osiguranja, a mi područni ured imamo u svim našim općinama, jave se u općini svog prebivališta i dobit će poziv i one će isto to moći napraviti i sve ono što bude potrebno nakon tog mamografskog pregleda. Znači, ne postoji žena starosne dobi 45 do 69 godina starosti s područja ove županije, odnosno kantona, koja neće dobiti poziv u određenom vremenu, ili ako dok čeka poziv, ona sama može otići i zatražiti pozivnicu, dobit će poziv, bit će kreirana pozivnica, ali ono što mi molimo i apelujemo na žene je da se odazovu pozivu, da uistinu vode računa o svom zdravlju, jer preventivni programi svugdje u svijetu su nešto što je jako zastupljeno i čemu i evo, naša županija ide ovim programama, bit će i budućih programa, prosto da spriječimo bolest. Nije dovoljno, mislim, najlošija stvar je kada se već bolest dogodi, kad je to uznapredovala faza i kad doktor kaže, nažalost, ne možemo učiniti ništa. Znači, ajmo učiniti, ako već postoje takvi programi i mogućnosti, ajmo učiniti nešto zajedno da uistinu spriječimo tu bolest da uznapreduje. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vama.